Danas u vremenu od 7 do 15 sati na području policijske postaje Požega provodi se preventivno-represivna akcija Kopčaš usmjerena na nadzor korištenja sigurnosnog pojasa i auto sjedalica u vozilima. Uz alkohol, brzinu i mobitel, pojas je jedan od 4 ubojice u prometu. Što se tiče policijske postaje Požega, u 7 mjeseci ove godine procesuirali smo ukupno 458 prekršaja nekorištenja pojasa i 7 prekršaja nepropisnog prijevoza djece, dok smo u prošloj godini na području policijske postaje Požega evidentirali ukupno 851 prekršaj nekorištenja sigurnosnog pojasa i 7 prekršaja nepropisnog prijevoza djece. Što se tiče podataka za područje policijske uprave Požeško-slavonske, u ovoj godini, znači u 7 mjeseci, procesuirali smo ukupno 805 prekršaja nekorištenja sigurnosnog pojasa i 24 prekršaja nepropisnog prijevoza djece, dok smo u protekloj 2020. godini procesuirali ukupno 1283 prekršaja nekorištenja sigurnosnog pojasa i 35 prekršaja nepropisnog prijevoza djece. Više o samoj akciji koju danas provodimo te o propisanim novčanim kaznama reći će policijski službenik za sigurnost i preventivu cestovnog prometa u policijskoj postaji Požega Mario Matijević. Dakle, provođenje ove današnje aktivnosti ima za cilj prvenstveno preventivni karakter, a to je da ojačamo svijest kod vozača i putnika o važnosti korištenja sigurnosnog pojasa. Člankom 163 Zakona o sigurnosti prometa na cestama propisana je novčana kazna u iznosu od 1000 kuna za vozača koji ne koristi sigurnosni pojas, za putnika i isto tako za nepropisan prijevoz djece u automobilu. Ova današnja akcija ima jednu posebnost, a to je da nam se na naš poziv odazvao proslavljeni požeški sportaš gospodin Antonio Furić, koji je ujedno danas i ambasador provođenja ove akcije i on će naravno pokazati mišiće tom ubojici u prometu na cesti. Nebitno je vozite li manji ili neki veliki auto, ali u svakom slučaju korištenjem pojasa pokazujete jednu osviještenost, jednu ozbiljnost i odgovornost ne samo za sebe nego i za one koji vas vole. Tako da ne možete utjecati na sve odluke osim svoje u prometu. Uvijek vas neko može ugroziti, a pojas je tu da vas spasi koliko god on može. On nije svemoguć, ali u svakom slučaju on je tu da vas spasi od nekakvih težih posljedica i preporučujem korištenje pojasa pogotovo mladim vozačima da steknu neku naviku koju ja isto tako imam od kad sam sjeo, znači od 18. godine za vozilo.